Za mene je Željko Komšić legitimni predstavnik, legitimno je izabran u skladu s Ustavom i zakonom, kazao je to na posljednjoj sjednici Doma naroda Bakir Izetbegović, predsjednik SDA. Ovakvo tumačenje pojma legitimnosti često možemo čuti unutar bošnjačke javnosti, dok hrvatska strana to negira te ističe potrebu biranja legitimnih političkih predstavnika. Provjerili smo što o terminu legitimnosti kaže struka. Dakle, pojam legitimnosti koji podrazumijeva političke i pravne temelje i okvire na osnovu kojih politička zajednica ocjenjuje taj poredak kao dobar ili loš, i iz pojma legalnosti gdje se u igru uvodi i zakonski okvir na temelju koga se odvija određen politički proces kao valjan. Legalnost je u smislu da su neke procedure ispoštovane, je li? Da su procedure vrijedile jednako za sve, procedure primjerice biranja, i da je kroz te, je li, da su poštovane sve procedure kod biranja nekog političkog predstavnika ili dužnosnika, to je bila legalnost. A legitimnost se odnosi zapravo da li onaj ko je izabran na neku dužnost da predstavlja neku društvenu skupinu, je doista izabran od te društvene skupine koju bi trebao predstavljati. Politološka literatura o definiranju pojma legitimnosti ističe sljedeće. Ovaj pojam označava dobrovoljno priznanje od strane naroda za pravo donošenja odluka koje se tiču cijelog naroda. Riječ je o političko-pravnom terminu koji označava odobravajući odnos građana zemlje prema institucijama vlasti. Naravno, u takvim je zemljama vrhovna vlast legitimna. Ako vlast izgubi povjerenje građana, onda takva vlast više nije legitimna. U slučaju BiH situacija je vrlo specifična, jer ona nije klasična nacionalna, već više nacionalna država u kojoj većinu čine tri konstitutivna naroda ili nacije koji biraju svoje političke predstavnike i klasičnim građanskim modelom, ali po modelu konstitutivnosti naroda. A predsjedništvo BiH je upravo takva institucija gdje bi trebali biti zastupljeni narodi, zbog čega i broji tri člana, a ne jednoga. U slučaju Željka Komšića stoga nije nimalo teško dokazati zašto nije legitimni predstavnik Hrvata. Možda onaj prvi put kad je izabran 2006. pa onda nekako i 2010. bilo je ti nekakvih potpuno neutemeljenih tvrdnjih nebuloza da se ne može ustanoviti tko je glasovao za njega. Naravno da vi ne možete ustanoviti za koga smo glasovali vi ili ja, ali vi možete ustanoviti naravno za koga su glasovali određene društvene skupine. To su pokazali ponajviše izbore 2018. On je tada izabran od strane Bošnjaka upravo zato što vodi, zapravo on najradikalnije vodi tu politiku koja je suprotstavljena interesima i volji većine Hrvata u Bosni i Hercegovini. Naši sugovornici ističu kako bošnjački političari svjesno zloupotrebljavaju pojam legitimnosti, a profesor Žižić je naglasio nedosljednost u odnosu prema načinu izbora Željka Komšića u Federaciji BiH i Denisa Šulića u Republici Srpskoj. Koji je u Narodnoj skupštini Republike Srpske jedan od predstavnika bošnjačkog naroda, ili konstitutivnog bošnjačkog naroda u tom entitetskom parlamentu. Što on sve, na koji način njega nazivaju? Nelegitimnim predstavnikom, lažnim Bošnjakom, Dodikovim Bošnjakom itd. Znači, sve ono zapravo, a on je izabran na isti način kao i Željko Komšić. Njegov izbor je legalan, jer znači poštovane su procedure. Bakir Izetbegović ne zna šta to znači, ne zna zapravo zašto govori određene stvari, ali zna kada treba govoriti protiv Hrvata i kada treba govoriti protiv njihovog političkog statusa. Politička situacija u kojoj se Hrvati nalaze mogla bi se usporediti s onom u kakvoj se nalazilo u vrijeme vladavine Osmanlija, smatra profesor Žižić. Oduzeli smo vam člana predsjedništva, pa sad evo možda vam se smilujemo, pa vam nećemo izabrati šestoricu u Dom naroda, što nam je realno omogućeno zbog izbornog zakona i zbog toga što imamo kontrolu nad izbornim povjerenstvom. Možda vam to ne uskratimo, ali to je realno samo naš čin milosti. Znači, kao da su zapravo Hrvati u toj situaciji da opet čekaju neku političku ahnamu. Zaključio je kako Hrvati kao narod moraju snažno pokazati svoju političku svijest i volju, da se neće miriti s time da ih neko eliminira kao politički subjekt u njihovoj vlastitoj zemlji.